Sa nama je profesor dr. Sergij Boljević, profesor na Medicinskom fakultetu Sečenova. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, tvoj prijatelj je napravio Sputnik, rusku vakcinu, koja se pokazala, evo sad poslije svega, najefikasnija i govori se ko je vakcinisan ruskom vakcinom, za razliku od Pfizera i kineske vakcine, nije dobio koronu. Ali da li su do Moskve stigle vesti o tim munjama, o tim eksplozijama na nebu u Sibiru, i pojavilo se to i u Srbiji? A sad, munje i eksplozije, to je sad stvar više nekih koji su to vidjeli, ko nije vidio, mislim, mi smo, što se tiče korone, ja sam pomislio da kažem da korona kod nas za sada nema šanse da se pojavi ovaj novi soj, Kraken, kako se zove, zato što su, vidite, u sila situacije ta da imamo vrlo malo kontakata sa Zapadom. Nema avionskih letova, nema nikakvih ovako da ljudi dolaze tamo ovamo kao što je to bilo prije 2-3 godine. Tako da će teško Kraken da se probije, tako da kažem, na ruski ovako prostor ovdje, makar to nije isključeno. A što se tiče vakcine Sputnik, evo sad su poslednji podaci pokazali da stvarno ona dugo drži dobar imunitet, ona dugo drži i obrazovanje antitijela protiv proteina S, dugo drži obrazovanje imunoglobulina od tih koji su opšti za titav koronavirus. Tako da, mislim, Sputnik se pokazao, kako sam je govorio, Sputnik V, sa Sputnikom Lightom, najefikasnija vakcina koja je sada trenutno u svijetu. Autor je trebao da dobije Nobelovu nagradu, međutim, neki zbog sankcija Rusiji, on je izbrisan sa liste potencijalnih dobitnika Nobelove nagrade. Ginsburg se zove. Da, to je živa istina, moj dobar prijatelj, akademik Ginsburg, on je stvarno bio predložen i predlagali su ga za Nobelovu nagradu, ali vidite, što bi se dobila Nobelova nagrada, to je čista politika više, a ne nauka, tako da kažemo. Ako su neki mogli da dobiju Nobelovu nagradu za mir, a poslije su ratovali, to više degradira čitava ta istorija sa Nobelovom nagradom, i ja mislim da u budućnosti malo će šta imati da se ovako hvali da ima tu Nobelovu nagradu, da je baš to ono što ocenjuje naučni doprinos čovjeka u velikoj nauci, tako da kažem. Da li su stigle vesti da se ovde u Srbiji, u Njujorku, od korone leči ivermektinom, lekom iz veterinarske apoteke koji se preporučuje za krave i kobile? To je stara priča. To je već počelo odmah čim se pojavila korona, počeli su razne varijante da se predlažu i jedan je bio ivermektin, da. To je potpuno, mislim, apsurd. To ne može da pomogne nikako, može samo da našteti organizmu, i mislim da je to potpuno jedna stvar koja neće imati perspektivu nikakvu, ali sad, znate šta, kad nemate lijekove, to je moglo se možda među 3 godine da se to predlaže. Sad se to predlaže. Ja mislim da je to jedna stvar koja nema šanse da se prođe dalje, i sad postoje lijekovi. Koliko su oni efikasni, to je druga stvar, ali oni postoje, oni su njihova dokazane da oni utiču na koronavirus i njih treba primjenjivati. Pogotovo u prvih 5 dana. A onda imate monoklonalne antitijela koje isto mogu da se primjene ako imate slabi organizam, grupa riska više od 65 godina, njima treba monoklonalna antitijela uvoditi, i to je kod nas normalna praktika. I kada se organizam dobija ta gotova antitijela kao da je dobio vakcinu nekad. To nije vakcina, ali te antitijela su već kod njega iz drugih, ovako da kažem, izvora, i on ih ima. A te stvari, to je više, znate šta, to je priča pitina, kako mi kažem. Ali evo, govorilo se da postoji neka velika zavera, da je prvi atak na planetu bila korona, da su zaključili da korona nije dovoljna, pa su izazvali rat u Ukrajini. Jel postoje takve teorije u Rusiji? To se priča, ali od nas se to ne obraća se pažnju na to. Pazite, mi možemo da govorimo da postoji nekakva zavjera, teorija zavjere, možda to i neko... Ja sam odmah rekao i prije 3 godine, nikad nećemo saznati odakle je ova korona ispala. Da li je to slučajno ili je to čovjek napravio? Ili kako se kaže, došlo iz kosmosa, još malo se našalimo. Ali hoću da kažem, nema razlike odakle je ona došla. Važno je bilo da se uključimo odmah u borbu, napravimo vakcinu, da se borimo protiv te, tako da kažemo, opasne bolesti koja je tada bila stvarno i dosta je bilo umrtih i koji su pogibali od te bolesti. Da je sad to povezano sa ratom, ne sa ratom, sa specijalnom vojnom operacijom u Ukrajini, to nema nikakve veze, meni se čini, to su različite stvari, vi znate zbog čega je specijalna operacija počela, koji su njeni ciljevi i tako dalje, da to nikako se s koronom ne može povezati. Ali evo, pojavila se ponovo korona u Kini. Kina je odustala od svoje medicinske politike nulte tolerancije na koronu. U međuvremenu bili su zatvoreni i Šangaj, i Peking, i mnogi gradovi, luke. Evropsko tržište je bilo bez kineskih čipova. Praktično industrija automobila u Nemačkoj je stala i organizovane su demonstracije u Pekingu. Vlast nije mogla na drugi način da se tome suprotstavi, nego je otvorila da se zarazi 100 miliona, 200 miliona, milijardu Kineza. E sad, da li će taj udar doći do Rusije i Evrope? To bih htio da kažem da su Kinezi napravili ono što teško može da se napravi u drugim zemljama svijeta. Oni su stvarno uveli strogu kontrolu. Sad je 2-3 slučaja koronavirusa, bili su zatvoreni milionski gradovi i u jedno vrijeme to je pokazalo se kao efikasno. Ali s druge strane, počelo je da vrlo da pada, mislim da se šteti, tako da kada na štetu je to išlo ekonomiki. Mi smo to uvijek govorili. Da li treba da se zatvore gradovi ili da se ostavi u otvorenom stanju i da se to na drugi način rješava. Mi smo to rješavali i u Srbiji, i u Rusiji, sve se to rješavalo i u zapadnoj Evropi, malo drugčije, ali oni su to rješavali na svoj način. E sad, došlo je stvarno do uznemiravanja, ljudi su izašli na ulice, počeli se bune, je za 3 godine im je to sve više dosadilo i onda je došlo jednostavno do oslobađanja tih mjera. Oni su sve mjere makli. Sve su makli mjere, ostalo je samo maske su ostali, tako da kažem. Sad su i potpuno otvorili granice, to nešto liči na ono, znate, do sad se nas kritikovali za narušavanje prava ljudska, a sad evo mi ćemo da poštujemo ljudska prava, a da vidimo da će dalje biti. Svakako da će taj korona iz Kine ima veliku šansu da se rasprostrani na čitav svijet dalje u drugim zemljama. Te zemlje koje imaju odnose avionske saobraćaje, pogotovo, iako Kinezi sami se trude stvarno da kontrolišu to. I neće tako lako to poći, kako mi to mislimo da će to lako poći. Neće se lako to, ali je velika opasnost da ipak da se iz Kine to počinje da se širi u druge delove svijeta, što bi bilo ovako, mislim, loše, ali ljudska prava se ne narušavaju. Hvala vam puno. Hvala, evo vraćamo se u studio. Je li svijet pred velikom opasnošću? Kraken, pretnja planeti, novi soj virusa, ispratili smo razne viruse, neki su opasni, neki su se brže širili. Profesore, o čemu se ovdje radi? Kaže, ovo se brže širi, ali i blaži. Znate kako, ako se nešto pre 10 godina pre najavi, onda je logično da to nije iz neke glave koja je neupućena u događanja i kreaciju mnogih stvari koje se na tom polju kreiraju, donose i sprovode, nažalost. Ja znam u moje vreme gde je bila loosidi dosta prikrivenih stvari i... Govorio se o sida, ebola, SARS, pobjegla iz ovog... Svinjski grip, ptiči, šta sve nije. Ali logično je, kogod prati biološko ratovanje, da se oslanja upravo na podatke koji se donekle tretiraju i u štampi i u javnim sredstvima informisanja. Dakle, nije ništa izmišljeno pa da se istinizavaju prave spekulacije najrazličitije prirode, ali ne možemo osporiti nešto ako se najavi, iako se to desi, a to je najavljeno, čak su i osidi, samo su drugčije i sad je zovu na razne načine, govorili da treba da ona posluži kao jedno sredstvo bukvalno biološkog rata koje napada određene populacije, čak su išli i na rasnu komponentu, koliko se sećam. Pojavila se u centralnoj, oko ekvatora. Apsolutno, i onda su izmislili još jednu priču i stvarno izmislili, jer kaže da je to prešlo na ljude od neke vrste majmuna. Kao što je korona od slepih miševa prešla. A kako je onda pobegla iz laboratorije i to je utvrđeno, bar su kompetentni ljudi o tome. Ja o tome mogu samo govoriti sa stanovišta nekog biološkog ratovanja ili nekog pomoćnog ratovanja ili nečeg što je opasnije od svih vidova rata do sada. I tu je utrka bila i vidite i u Ukrajini su nađeni ne tragovi, nego materijalni dokazi za sve to. Ako se nađu materijalni dokazi, onda vi niste sa takvim laboratorijama i takvim istraživanjem došli da poboljšate rod krompira ili kukuruza. Oni su već našli u Ukrajini više nego 40 laboratorije za biološki rat koji su osnovili tamo Amerikanci i sada ovaj vikend smo dobili vesti da prioritet 1 američke specijalne jedinice u Ukrajini je da zatvori i da pokupi sve ove dokaze šta su radili. Američkog predsjednika, on je vodio... Investirao je tamo i sada imamo video, imamo snimku, imamo vesti da Amerikanci imaju kao prioritet 1. Ni taj napad na HIMARS artilerije, ni njihove dronove i tako dalje, nego da zatvori i skloni sve dokaz od njihove biološki rat laboratorije u Ukrajini. Nemamo puno vremena, da li nam preti ovaj novi soj korone? Što se mene tiče, to je logično očekivati i bilo bi pravo čudo da se to izbjegne ukoliko ne postoji i jedna sila reakcije koja će ih sprečiti da to stave u realizaciju, u proces realizacije. Ali evo, Džone, mi znamo HARP kad se pojavi, mi smo se smejali tome, eto, samo ovdje. Nisam ja se smeo, mi smo čuli od toga 10 godina pre što sam došao u ovu državu. Šta je to bio? Da je to negde naljasi, da... Ovo probni korišćavanje elektronska talasa za oružje upotrebu, mi smo već u Japan u 90-ti pravili istraživanje. Svaki stvar ko dolazi do znanje, kad sam radio tamo kao savjetnik, kao predsjednik vlada Japan, svaki potez, mi smo odmah angažovali naučni ljudi da to provere. A ovdje, kad nešto dolazi, nemamo ku. Kaže, teorija zavere izmišljaju ljudi, lakoverni Srbi. Kad probaš 1000 vrste oružje, tamo izgleda neke ludačke stvari, ali to treba da se provere svaki stvar šta je šta. Ako ne provereš, nećeš biti spreman kad napad dolazi. I ako planira, kao Amerikanci izgleda planirati rat protiv Kine, oni treba 2 vrste nove oružje. Biološki rat, virus i ekološki rat. I to pričamo o munje i druge stvari. Zato što ekološki rat može napaditi milijard ljudi. Biološki rat može napaditi milijard ljudi. I sada kad Rusi su napredovali svoj konvencionalno oružje, da budu unapred od Zapad sada krene na sljedeće talas. Hvala vam puno, to ja sam sigurna će posle ovog jutarnjeg programa svi proveravati munje i gromove, ako ništa drugo. Ako vidite na nebu munje i gromove, evo noćas je bio. Tesla je proverio korišćavanje munje. To sam zaista u realnom vremenu gledao, jer me prijatelj koji je doktor medicinskih nauka nazvao i kaže, posmatraj. Hoćete li da razgovarate sa tim čovekom? Da, neka dođe sutra. Ajde, odmah ćemo da se dogovorimo. Ako bude pristao normalno, a ne sutra. Korišćavanje munje može uništiti radar sistem. Je on iz Beograda? Struje sve blokirane. Ne, on je iz Moskve, ali je... Zvaćemo ga da se uključi. Kad bude ovo. Dobro. U realnom vremenu smo to posmatrali. Hvala vam puno.